Poštovani gledatelji, dobar vam dan. HDSSB Slavonskog Broda oštro osuđuje odluku gradonačelnika Mirka Duspare da se djeca iz Pocrkavlja ponovno vrate na nastavu u staru područnu školu u tom mjestu. Zbog nezavršavanja nove škole, djeca su školsku godinu započela u matičnoj školi u Podvinju, a sada ističu u HDSSB-u Duspara štedi na onima na kojima bi najmanje trebao. Upozoravaju da je stara škola u Pocrkavlju unatoč radovima na sanaciji dalje opasna i neprihvatljiva za nastavu. Kao najveće krivca za nedovršenu novu školu drže koalicijskog partnera SDP, posebice čelnika županijskog SDP-a i ministra u vladi Tihomira Jakovinu, koji je, kako ističu u HDSSB-u, svojim utjecajem mora učiniti više da nadležna ministarstva ovaj projekt konačno završe. Mi smo mišljenja odnosno apeliramo ovim putem iz HDSSB-a da ne rade ono što su nakanili učiniti. Neka djeci iz Pocrkavlja omoguće da ovu školsku godinu završe tamo gdje su i počeli, dakle u osnovnoj školi u Podvinje, a u isto vrijeme neka se završe radovi na novoj školi. I naravno neka odgovorni akteri u ovoj priči razmisle bili oni isto postupili da su njihova djeca u pitanju i bili isto postupili da su njihova djeca u poziciji djece iz Pocrkavlja. Ja ovdje imam nalaz iz svibnja 2013. inspekcije koja je izašla, odnosno izvješće obavljeno u inspekcijskom nadzoru, gdje vam ovdje na jednoj stranici upravo piše zaključak da su uvjeti u navedenoj školskoj zgradi neprimjereni i da je ugrožena sigurnost učenika i učitelja koji u njoj borave. Slavonski Brod je službeno dobio prvi plivački klub invalida u povijesti. Klub vodi Zvonimir Čujić, a cilj osnivanja je uključivanje što većeg broja osoba s invaliditetom u sportske aktivnosti. Slavonski Brod ima bazene prilagođene osobama s invaliditetom, te je to preduvjet za korištenje i osnivanje kluba. Osim animiranja novih članova, ono na čemu će ustrajati je osposobljavanje stručnog kadra za rad s invalidima. Svečano predstavljanje novo oformljenog kluba organizirano je u povodu tjedna u kojem se obilježava Međunarodni dan osoba s invaliditetom. Osnovali smo ga uz suradnju sa svim ovim čelnim udrugama. Znači u plivačkom klubu invalida Marciona imamo populaciju svih invalida, i distrofčari, palapregleđari, inkluzija i civilni. Mi nismo oni koji smo rekli mi ne želimo samo ove invalide. Plivački klub invalida Marciona prihvaća sve članove populacije invalidnosti. Davor Rostuhar, poznati hrvatski putnik, pisac i fotograf, gostovao je u gradskoj knjižnici gdje je održao multimedijalno predavanje motociklom do Zanzibara. Radi se o pravoj turneji po Hrvatskoj, a Rostuhar nastoji otprilike 2 sata prikazati 8-mjesečnu ekspediciju od Zagreba do Cape Towna. Prije svega želja je približiti kulturno, povijesno, geografski i antropološki bogate i zanimljive krajeve i običaje Afrike, kao i humanitarni projekt Afrika Aktiva. Društvo mu je tijekom putovanja dužeg od 20.000 km pravila i djevojka Maja, a ovaj par je još 2010. godine izveo svoje prvo veće putovanje u Afriku i to motociklom od Zagreba kroz zapadnu Afriku sve do države Togo, koje je trajalo 6 mjeseci. Pa ovo je turneja, zapravo mi je, mislim, 33. predavanje, sve skupa 40 i nešto predavanja po cijeloj Hrvatskoj i susjedstvu. Super, svugdje je odličan prijem i trudim se jako, recimo ovo predavanje nije to sad samo par fotki pa pričamo, nego smo 2 mjeseca 7 ljudi radili ovo predavanje, preko 30.000 kuna uloženo u stvaranje ovog predavanja, tako da je i rezultat onda za očekivati, ne? Kuglačice Slavonsko-brodskog obrtnika završile su prvi dio prvenstva u drugoj ligi Sjeveroistok, što je daleko najbolji plasman u njegovoj povijesti. Nikada još Brođanke nisu polusezonu dočekale na prvom mjestu, a još uz to nisu poražene, već su od maksimalnih 14 bodova osvojile čak 13. Naslov jesenskog prvaka Kuglačice obrtnika potvrdile su uvjerljivo i 7-1 domaćoj pobjedi protiv Pitomače. Pojedinačne pobjede za obrtnice ostvarile su Zdenka Briški, Kata Matanić, Ivana Majić, Mirjana Grivičić i Snježana Filajdić, koja je s 542 oborena čunja imala najbolji rezultat od domaćih igračica. Da, nama je cilj ostati na prvom mjestu, pokazati da možemo, a dalje ćemo vidjeti. To je sad sve. Prva liga nam je preskupa. Vidjet ćemo šta će biti dalje.
Do kraja dana prevladavat će umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Povremeno se još očekuje snijeg. Puhaće jak sjeverac i sjeveroistočnjak. Temperatura zraka od -3 do 3 Celzijeva stupnja. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala za pozornost. Lijep pozdrav.